Neuobičajen događaj u Splitu. Organiziran je svečani sprovod srdele. Bacanju ribe u more prethodila je povorka središtem grada. Na ovaj način HSP Ante Starčević želi upozoriti na preveliko izlovljavanje ribe u Jadranu. Zahtijevaju žurno proglašenje isključivog gospodarskog pojasa koji će se odnositi na sve države. Tvrde da Talijani svake godine izlove iz hrvatskog teritorija oko 300 milijuna eura, a naša djeca možda neće ni znati kako srdela izgleda.